Koliko te uopće socijalne razlike, odgoja roditelja uopće, koliko to radi razliku na njihovom nekakvom putu nogometnom? Evo, bit ću vam iskren, smatram da je uloga roditelja najbitnija u razvoju mladog igrača. To je moje osobno mišljenje. Sad bi mogao pol sata pričati zašto je to tako. Ali vjerujte mi, sve igrače koje sam trenirao i koji danas igraju ozbiljan profesionalni nogomet su imali krasan kućan odgoj. Od Marka Pjace, čiji su roditelji perfektni, razumni, skromni, od malog Halilovića, čiji je otac bio i poznati bivši nogometaš. Znate kako ta djeca kad uđu u krizu, kad dođu u nekakve godine i kad upadnu u pubertet, kako se teško čupat, a opet vam kažem, mi smo ti koji najmanje vremena provode s njima. Jel? I vjerujte mi, često puta uloga roditelja je zapravo presudna u njihovom razvoju, da li će on otići u onom pozitivnom ili negativnom smjeru. Kako gledate tu iako i tu vjerojatno nema individualnog pravila, ali kako gledate na djecu bivših velikih igrača? Da li im to, jer to im može biti prednost i mana? Ma gledajte, kažem vam, nužno, vi možete imati gen i možete biti talentirani, možda i predodređen za nešto, ali taj talent vam stvarno nije dovoljan. Ali po meni jedan od bitnijih faktora je karakter i glava tog dječaka i na kraju krajeva odgoj o kojem smo sad pričali. Naravno da mu može biti i u jednoj fazi njegovog razvoja opterećenje, ali znači samo uteg da je njegov otac nešto bio prije i da on isto tako mora nešto postati. Osobno ne znam jako puno i nisam puno igrača trenirao čiji su roditelji imali neku veliku karijeru, a da su isti ti igrači postali igrači.